order. A si nešto pomislio pri druženju s Željom? Ja što ono molim i ja. Ajde, dobro. Posle budu. Tako. Ajde. Ako bude neko od ovih tijel možda postoji sve da pripisuješ nešto od ljudi da se snimi. To bude gotovo u crkvi. Malo lani baš. Aha, dobro.
Marko! Zvoni!
ćeš mi biti dragi gost, čuvati me od svega zlog, a ja ću ti uvijek dobra biti i svaki dan se skrušeno moliti. Da mi čuvaš mamu, tatu, brata i sve drage moje, koji me stalno uče da budem dobro dijete tvoje i da ti nikada ne zadam boli i da te moje srce uvijek voli. Danas je svanuo divan dan, dan moje velike sreće. K meni će doći Isus Bog, da li može biti sreće veće? Duša mi moja koljinjem cvjeta, srce mi moje ludo tuče. Isuse dragi, dođi što brže, jer te odavno želim vruće. Želim da ostaneš u mom malom srcu, dok god ono kucalo bude, da ga čuvaš i braniš svakda, da uvijek dobro i čisto bude. Ispovijedam se Bogu svemogućemu i vama braćom da sam griješio vrlo mnogo, išću riječu, djelom i propustom, moje grijehe, moje grijehe, moje grijehe,
oprostio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Boga.
djecu i u sredini koji se dođite malo napred da mogu svi nutra u crkvu ući. Lijepo vas molim, djeco, napred dođite, napred. Čitanje knjige iz Laska. U one dane sva zajednica iz Verska u pustini sade krmljati protiv Mojsija i Aruna. I rekoše im sinovi Izraelovi, oda smo pomogli od ruke Gospodnje u zemlji Egipatskoj, kad smo sjedili kod lonca s mesom i jeli kruh do mile volje, rekoše im. Izveli ste nas u ovu pustinju da sve ovo mnoštvo gledam, pomolite, tada reče Gospodin Mojsiju, učinit ću da vam dadoše kruh s neba. Neka narod ide i skuplja svaki dan koliko mu za dan treba. Tako ću ih kušati vidjeti, hoće li živjeti po mom zakonu ili neće. Čuo sam mrmljanje sinova Izraelovih, ovako im reci, još večeras će jesti meso, a ujutro će se najesti kruha, tada će spoznati da sam ja Gospodin Bog vaš. I doista navečer se pojavi prepelica i prekljuta tabor. A ujutro oblina rosa sve orosila oko tabora. Kad se prevlaka rose digla, površinom pustinje ležao je tanak sloj nešto poput pahurica. Kao da je slan uhvatio po zemlji. Kad su Izraelci to vidjeli, pitali su jedan drugog, što je to, jer nisu znali što je. Onda je Mojsije reče, to je kruh koji vam Gospodin daje za hranu. Gospodine, pastir moj, ni u čem ja nas udjelam. Na poljanama zelenim onom daje odmora, na vrtke me tihane vodi i krijepi dušu moju. Za 12 mjera Izraelovih.
Zatim naloži mladim Izraelcima da prinesu žrtve paljenice i da žrtvuju Gospodinu muce kao žrtve pričesnice. Mojs je uhvati krv, polovinu krvi ulio u posude, a polovinu izlije po žrtveniku. Prihvati zatim knjigu saveza, pa je na notu glasno pročita, a narod uzvrati. Sve što je Gospodin rekao, izvršit će me i poslušat će me. Mojs je potom uzme krv, te poškrti narod govoreći. Ovo je krv saveza koju Gospodin sada s vama sklapa na temelju svih ovih riječi. Riječi Gospodine. Koji su dali
po Božoj odluci život ovoj djeci. Kakvu veliku zahvalnost morate imati, dragi mladi roditelji. Dragi Bog vam je dao tako lijepa bića mlada, da vam budu potomak, da imate svoju djecu. I dok vas gledamo tako lijepe djeco, možemo samo dragom Bogu zahvaliti na ovom cvijeću dobrote i mladosti vaše. Zato roditelji, nastojte lijepo odgajati svoju djecu, da vam budu na ponos, na radost u vašem životu, kako što ste radosni kad ste u krugu svoje obitelji, pa ste okupljeni s djecom, tako radosno zahvaljujte Stvoritelju na velikom daru dobrote Božje. Evo, svi mi odgovorni smo za ovu djecu, kako ćemo ih usmjeriti u život. Danas će prvi puta primiti tijelo Božanskoga Sina u svoje srce, kruh vječnog života. U Starom Zavjetu čitali smo u prvom čitanju kako su Izraelci u taboru vidjeli jedno jutro nešto bijelo po polju i po zemlji i po granju. Pa su se pitali, šta je to? Pitali su Mojsija. Šta je to sad palo ove noći nama? To je mana Božja, kruh s neba koje vam Bog daje da ne umrete u pustinji. Evo tako su se hranili stari Izraelci, a u Novom Zavjetu Krist Gospodin nam je pustio svoje tijelo za jelo i svoju krv za piće. I od toga Sveta Crkva živi već gotovo 2000 godina. Svaki puta kad se okupljamo oko stola Božjega, uvijek to činimo Isusu na spomen. Ovo meni činite na spomen dok ja ne dođem. Ponovno u slavi sudit žive i mrtve i moje kraljestvo neće biti kraja. I već su se Židovi prefirali kad je Isus to rekao, kako nam ovaj može dati svoje tijelo za jelo. A Isus im kaže, zaista, zaista kažem vam, ako nećete jesti tijelo Sina Božjega i piti njegove krvi, nećete imati života u sebi. Ko blaguje moje tijelo i pije moju krv, imat će vječni život. Evo svi koji smo kršteni u ime Isusa Krista, Gospodina našega, primili smo sveto tijelo Božjega Sina. Primajmo ga rado u svoje dušu, nosimo Isusa u svom smrtnom tijelu, jer svi braćo i sestre putujemo prema Kraljestvu Nebeskom, prema susretu gdje će jednoga dana i mene i vas svakoga od nas pozvati Gospodin u svoje Kraljestvo. Pitat će nas da li smo se služili s njegovim tijelom i s njegovom krvlju ovdje na ovom svijetu. Mnogi ljudi bježe od božanstva u ovo vrijeme, ali Isus nas sve zove k sebi. Dođite k meni svi koji ste umorni i opterećeni i naći ćete mir dušama svojim. Zatim Božjim mirom, braćo i sestre, težimo. Taj Božji mir tražimo u obiteljima, u svom srcu i u narodu u kojem živimo. Kako bi lijepo bilo kad bi mi svi lijepo u miru mogli proživljavati svoje dane, slaviti Gospodina svim srcem svojim i svom dušom svojom. Ali evo, nemir je stavljen u čovječje srce i nemirno je srce naše, veli pjesnik, dok se neće smiriti u Bogu svome.
A evo, danas kad slavi naša župa dan prve svete pričesti, braćo i sestre koji ste se lijepo ispovjedili, roditelji, primite toga Isusa u svoje srce i vidjet ćete kako ćete biti sretni s Isusom. Majka Božja i sveti Josip, kad su zgubili Isusa, kad su išli u Jeruzalem na proštenje, onda im je bilo najžalostnije u životu. Tražili su ga i našli u hramu, kako uči stare književnike i ljude od znanja. A kad su ga našli, Marija je rekla: Sinko, što si nam to učinio, kako smo te žalostni tražili. A Isus joj reče: zar niste znali da ja moram biti u kući svoga nebeskog Oca? Evo mi smo danas u kući našeg nebeskog Oca. A rado prikažimo kod ove svete mise svoje molitve, svoje žrtve, svoju pokoru, velikodušno, dragom Bogu, da nas čuva na ovom svijetu u Božjem zdravlju i miru. Danas, dragi mladi roditelji, preporučite Božanskom Spasitelju svoju djecu, svoje obitelji, da bude u njima uvijek radost, mir i veselje. A najveća radost će biti kad roditelji idu s djecom u crkvu. Pa evo, demokracija nam je otvorila puteve, nema nikakve zapreke da ne bi mogli doći, da ne bi mogli veličati sveto ime Božje u ovom svom smrtnom životu. Evo, stavljam vam na srce, čuvajte svoju djecu, čuvajte svoje obitelji, živite za svoje obitelji, bit ćete roditelji sretni u obitelji ako bude lijepo, sve u skladu. Ako ćete se lijepo odgajati djecu, ako će djeca vas lijepo poštivati, to će biti najljepše u vašem životu. Pa evo, danas neka Gospodin blagoslovi sve vaše žrtve koje ste imali kao roditelji s djecom, neka bude u našim župama i u našoj domovini što više mladosti, da na mladima svijet ostane i naša domovina. Jučer smo proslavili 120. godišnjicu smrti Stjepana Radića. Ova crkva je bila puna ljudi koji su došli slušati Božju riječ. I svetu misu koji je župnik prečasni iz crca Božom koja prikazao ovoj kući Božjoj za naše pokojne župnike, za sve one koji su pali u borbi, u ratovima iz naše župe, za Stjepana Radića i za sve hrvatske mučenike ovoga svijeta. Molimo, braća i sestre, za mir, da se nastani u našim srcima i u dušama, kako bismo mogli živjeti u pravdi, slozi i miru sve dane života svoga. Amen. Sad ćemo obnoviti krsni zavjet. Kad su nas roditelji donesli na svetu krst, na sveti krst i kumovi, onda su mjesto nas odgovarali, jer smo bili maleni. Pa je svećenik pitao ovako: Ivane, Josipe, Marija i tako dalje, uvijek stavljao naše ime, odričeš li se sotone? A kumovi su rekli: odričem. Odričeš li se svih djela njegovih? Odričem. I svega sjaja njegova? Odričem. Pa je svećenik dalje pitao: a vjeruješ li u Boga Oca svemogućega stvoritelja neba i zemlje? Kumovi su rekli: vjerujem. Vjeruješ li u Isusa Krista, Sina njegova jedinoga, Gospodina našega,
koji je rođen od Marije Djevice, trpio i bio pokopan, koji je od mrtvih uskrsno i sjeo s desne Ocu. Opet su rekli kumovi i roditelji vjeruju. I svećenik je dalje pitao, vjeruješ li u Duha Svetoga, Svetu Crkvu Katoličku, općinstvo sveti, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni? Kumovi i roditelji su rekli, vjerujemo. Evo, to je vjera naša, to je vjera Svete Crkve. Njom se dičimo, nju ispovjedamo u Isusu Hristu našem Gospodinu. Amen. A sad ćemo zajedno svi izmoliti vjerovanje apostolsko. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, Stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Hrista, jedinorođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova. Protivštine i zablude po Kristu, Gospodinu našem.
ljubav naših srca, to te molimo po Kristu, Gospodinu našem. Gospodin s vama. Gore srca. Hvala dajmo Gospodinu Bogu našemu. U istinu je dostojno i pravedno pravo i spasonosno. Za vas da je svugdje zahvaljujemo tebi, Gospodine sveti Oče, sve mogući vječni Bože. Tebi nije naša hvala potrebna, ali je tvoj dar što smo ti zahvalni. Po našim hvalospjevima ti ne bivaš veći, nego mi stječemo milost i spasenje po Kristu našem Gospodinu, njega nebo i zemlja, anđeli i arkanđeli veličaju, a mi ti zavisnu pjesmu pjevamo. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kaleš, ponovno ti zahvali, blagoslovi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pite iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Ivanom Pavlom II, nadbiskupom našim hranjom.
Spomeni se i službenice svoje Marije, koje si pozvao s ovog svijeta k sebi. Daj da ona koja je krštenjem urasla u smrt Tvoga Sina, postane dionikom i njegovog slavnog uskrsnuća. Spomeni se i naše pokojne braće i sestara, koje usnuše u radu uskrsnuća, i svi koji preminuše u tom smilovanju, privedi svijete svoga vjeta. Molimo te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnog života. S blaženom Bogorodicom, Djevicom Mariju, s blaženim apostolima i svima svetima, koji su živjeli u Tvoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu, Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vijekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti. Blago pozvanima na
Agenčevu. Gospodine Isuse Hriste, svetu pričest dati najprije djeci tako kako stojite, a vi ostali lijepo dođite u redu napred pred oltarom. Thank you.
je 12. nedjelja kroz godinu, slavi se Zlatko, sutra je Sveta Laura, utorak je Sveti Marcelino, u srijedu je Sveti Gervazije i Protazije, u četvrtak je Sveti Neum Ohridski, u petak je Sveti Alojsije Vjekoslav, u subotu je Sveti Paulin, u nedjelju danas tjedan je 12. nedjelja kroz godinu, slavi se Sveti Josip Kafaso. Svete mi se sljedeće nedjelje bit će rano 8 sati, poldanica okolo 11, večernja sveta misa s početkom svete krunice okolo 8 sati, a iza toga sveta misa. Red svetih misa ovoga tjedna je ovaj. Sutra ujutro za zdravlje jedne osobe, na večer za pokojnog Zvonka Štrk. Utorak ujutro za zdravlje jedne osobe, na večer za pokojnu častu sestru Gabrijelu. U srijedu ujutro za zdravlje jedne osobe, na večer za pokojnu častu sestru Gabrijelu. U četvrtak za zdravlje jedne osobe, na večer za pokojnu matku i blaženicu Todu. U petak na ujutro za zdravlje jedne osobe, na večer za pokojnog Đuru Hadzima i za nestalog Josipa Hadzima. U subotu zahvalu srcu Isusovo i Marijinu po nakani jedne obitelji. Ujutro na večer za pokojnu Jelu Stošić iz Bejačevićeve ulice 115. U nedjelju rana sveta misa bit će za Ivicu Jutriša i stare Jošale, poldanja za sve žive i pokojne Župljane. Na večer je sveta misa za pokojnog Nikolu i Barbaru Vučić sljedeće nedjelje. Lijepo zahvaljujemo svim članicama srca Isusova koji su dali tešnjanski počinac pa je predala župnom uredu 1.700.000 dinara. Zamoljeni smo za od Mihaela Lustika, za kazete od tijelovske procesije. Ko bude želio si nabaviti, možete se kod njega upisati i lijepo ćete tamo dobiti. Vrlo lijepa kazeta za video tijelovske procesije. Svi ćete se vidjeti. Evo danas isto tako nas snima televizija, pa ćete si moći kupiti ko bude želio i ko imate video, možete lijepo naručiti u trgovini u Mirovojskoj ulici kod Matišića. Evo sad ćemo završiti ovu svetu misu. Podijelit ćemo uspomene djeci za prvu pričest. Onda ćemo napraviti jednu najprije skupnu sliku ovdje pred oltarom, a poslije ako hoćete se posebno slikati, evo gospodin Žuljević Aleksandar je tu, pa lijepo se pribilježite kod njega i zamolite ga, pa će vam slike napraviti za djecu koja su bila danas na prvoj svetoj pričesti. Svima zahvaljujem na strpljivosti, evo malo dulje bude to potrajalo. I za mi se vas lijepo molim, roditelje i prijatelje i kumove, sve dođite, tamo smo priredili u staroj kući za djecu, ali bit će i za nas nešto starije. Pa lijepo sve vas radosno pozivam da malo se počastimo na ovaj veliki dan naše župe, kad su djeca prvi puta primila sveto tijelo Isusovo. Sad ćemo izvoliti jednu molitvu. Pomolimo se. Gospodine, priče svetog tijela i dragocijene krvi obnavlja nam božanski život, molimo te da svako slavljenje otajstva učvrsti jamstvo našega spasanja, to te molimo po Kristu, Gospodinu našem. Gospodin s vama. Blagoslovio nas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u miru. Sad ćemo podijeliti slike djeci. Jelena Debeljak. Gdje si? Irena Ivanović. Marica Perković, Marina Bilić,
Valentina Ostroški, Dragana Gunter, Ana Mrkić, Maja Kundit, Ana Kereša, Jelena Poznić, Lidija Kruljac, Nataša Posavac, Ana Jošavac, Marija Boljkovac, Silvana Bakuška, Domagoj Krajpal, Zdenko Lovaković, Marijan Belogr, Luka Zveka, Stanko Panta, Stanko Benović, Mirjana Matković, Marijan Matković, Stipe Marunica, Zoran Benović, Josip Nezović, Saša Blagajac, Ivan Tominac, Hrvoje Agotić, Ivan Mateša, Igor Mateša, Darko Borga, Tomislav Opričić, Jesi Tomica, Opričić, Darko Horvati, Mato Ba, Boljkovac, Milan Lokner, Vinko Jutriša, Bruno Hort, gdje ste djeco moja? Evo Hort, lijepi dečki. Sad ćemo tu doći napred, djeco, nekako gospođa Mira, da se slikaju, samo ih malo pomozimo. Djeca, idemo napred pa ćemo se slikati. Djeca, kamo treba ići? Znate li da? Gospa Mira, dajte. Mali krug nosi tamo. Mali dole. Male, možete na sred doći, po drugi red i tako red. Koje ste manje? To je znači. Možemo.
Dobro, gospodin Aleksandar, dajte nas tu malo. Gospod Aleksandar. Slike, malo. Mačeš se.
Ajde. Aleksandar, tu nas opali. Gledaj ti malo kako si se slukao. Pa si se mogao lijepo u kalji slikat kao ministra. A jesi, dobro.
Luka, sliku, čekaj! Samo stiš! A da ne može slika? Nije dobra je slika, ajde stisni sam. Ajde da moj mi. Pa će ovo. Ajde Marija. Čekaj, da bi će mi. Ajde, pa šta Gotovo? Marijana. Mama, pisim. Da, da. Pa trebamo put, a da idemo tamo sada kupiti. Ajde. Imate rane i nogu, neće iskoristiti. Mene vruć! Da i mi ovako stavimo, da se vidi, da mislim da smo išli na priče. Bićemo kako ćemo biti kako ćemo biti. Hrvim to sada. Ima dovoljno mjesta za svakoga,
I ne čapat dok se ne pomolimo. Još nisu svi došli. Da, došli. Ajde. Dobro. Dirati.
Dobro. Sure, bute malo. Bolje kolače, šta će ti ti, a? Hoćeš kolače? Čina ima sandvič za njega, hoće. I kolače. Kolače. Teta Iva, gdje ste? Teta Iva, Bundidova. Bundidova. Da uzmite, dajte na školu. Dobro. Ajde, popi nešto. Jesam, jesam. Moram pomoći. Ne. Thank you.
su čeri? Evo je, znamila jedna bi tamo. Časte se, ali? Jel si pekla šta? Šta? Draga! Ona bicikla teka.
znam, pa da ti da malo. Ajde, Stefane, ne s nama. Ajde! Stefane! Stefane! Ajde. Kako će boli daše? Dobri, ja sam je vidim. Ajde, tu. Ide, Luna! Osjeću s njima, idi Stefane, s vama. Thank you.